Povodom 150. obljetnice dolaska prvih milosrdnih sestara Svetoga križa i Švicarske u Đakovo, u sjemeništu na Zagrebačkoj Šalati održana je prigodna akademija na kojoj je predstavljen glazbeno-scenski prikaz povijesti života provincije pod nazivom Otajstvo križa sjajse. Ovim prikazom ocrtan je povijesni hod tijekom 150 godina od dolaska ovih redovnica u Đakovo i švicarskog Ingebola 1868. godine na poziv đakovačkog biskupa Josipa Jurija Strossmayera, koji je time tadašnjem biskupskom gradu Đakovu htio dati dodatni pečat vjerskog duhovnog središta. Glavna i središnja proslava naše 150. obljetnice bila je u Đakovu 9. lipnja ove godine, kada smo s puno naših gostiju izvana i domaćih ljudi proslavili taj veliki dan za nas. Imali smo želju, obzirom da su naše sestre ovdje u Zagrebu prisutne od 1912. godine i ovdje u Zagrebu malo i s našim sestrama i svima našim suradnicima, poznatim prijateljima podijeliti nešto od našeg bogatstva, da i oni osjete i dožive nešto od bogatstva naše povijesti, a isto tako da međusobno zajedništvo više poraste. Okupljenima je prikazani film o hrvatskoj provinciji ovih sestara snimljen za tu prigodu pod nazivom 150 godina sestara Svetoga križa u Đakovu. S tim filmom smo posebno zadovoljni jer je stvarno kvalitetno napravljen i vjerujem da će publika današnja također nas na taj način malo pobliže upoznati, osobito možda i djevojke koje se zanimaju za nas, da vide evo gdje smo, što smo radile, kakva je bila naša povijest. I možda se evo i oduševiti kao mlađe generacije nastaviti tim putem, što svi skupa želimo. Milosrdne sestre Svetoga križa u Hrvatskoj snažno djeluju u vjerskom, obrazovnom, odgojnom i zdravstvenom životu. Na Strossmayerov poziv u Đakovo je 1868. stiglo prvih 10 redovnica, a kroz 150 godina svoj redovnički put prošlo je ukupno njih 2000.